Ja sam se dokazao ovdje, vidite, rekao sam da je Županijski sud 13.6. presudio. Gradonačelnik sam postao 10.6.2005. godine. Znači, 3 dana poslije toga je Županijski sud donio odluku i tad je sve bilo izgubljeno. Za sve one koji u Brodu pričaju kako je kriv gradonačelnik koji je nesposoban ili ne znam ja što. Znači, sudovi su već sad odlučili da ovo grad Slavonski Brod treba izgubiti. Što je u pozadini, ja neću ulaziti u koalicijsku vlast od 2000. godine koja poklanja tako nešto, a znali su što se događa na Korčuli, neću ulaziti u to. Ali od 2005. godine vodim rat, borim se za ovo i ja se nadam da ću s pomoć Brođana izboriti ovo. Jer sad je prilika državi da se pokaže da nije za korupciju u pravosuđu i da sankcionira pojedince koji su sigurno doveli u nepovoljan položaj grad Slavonski Brod. Pa plan je vidjeti, ja se nadam da će ovo urodi plodom, da će Vrhovni sud prije tog donijeti presudu, a ako ne urodi plodom, ja ću poslušat svoje građane. A što to znači? Hoću štrajk glađu pred sudom. To stvarno je... Hoću, mislim, dobro, meni to dobro i doći. Ne, jel sad ozbiljno? Ozbiljno, kažem. Ozbiljno, evo. Vidite, mi smo poslali dopis gospodinu Sanaderu 2-3 puta, iako je on sudjelovao, ili je bar trebao sudjelovati u ovoj nagodbi rješavanja ovog spora, pa smo slali sad dopise gospođi Kosor. Nažalost, od njih još nismo dobili odgovore. Dobili smo odgovor od gospodina Šimonovića, neki dan mi se javio na kraju na telefon, pa smo dogovorili, jučer smo imali taj inspekcijski nadzor. Ja se nadam da će se ipak sad probuditi, da su se upalile lampice, jer sad je krajnje vrijeme. Da li ova država misli riješiti korupciju ili ne misli? Ili, što reče jučer predsjednik, koja je prilika čini lopova. Mislim da je sad prilika da se riješimo lopova. Ja se nadam da se svijest revolucija sada ide previše u štrajk. E, ali pa, evo sad je jedno pitanje ovako. Hipotetično, recimo, 27. krene Dragoš, vi ste stupite u štrajk glađu, a oni prodaju to. A vidite, Brođani će bar taj dan saznat ko kupuje, mada su već neki saznali. Ta će saznat ko kupuje, a onda ćemo ići sa drugim mjerama prema pravnoj državi da rješavamo i te slučajeve. Razumijete? Što ja više mogu napraviti? Poduzeli smo sve, molimo, kumimo predsjednika države, molimo, kumimo premijerku i bivšeg premijera, molimo ministra, molimo sudove, sve smo molili, imali razumijevanja, očigledno za nas niko nema razumijevanja. Nama se ne dodjeljuju projekti, a onda i ovi naši projekti koje mi planiramo i to nam uzmu u svom presudom. Pa mislim da je krajnje vrijeme da se neko u ovoj državi zabrine da pita gdje ova država ide.